Lijep pozdrav. Špekulacija. To nije ni štednja, nije ni investiranje. Šta je to? Pa na primjer ovo, imam 500 kuna i sad ću ih ja uložiti negdje u nešto bla bla, pa ću koristiti neke razne opcije koje tamo postoje i do sutra, nadam se da će vrijednost toga narast na 600 kuna, sutra prodan i u jedan dan čistih 100 kuna dobiti. To je špekulacija, to je kockanje. I ja se time ne bavim. I ni jedna osoba koja onako dugoročno, pametno investira, neće to preporučiti. Ali zašto kad se može tako brzo ostvariti velika dobit? Pa zato što isto tako vrlo brzo možeš izgubiti puno toga ili cijeli svoj iznos. U prošla dva videa objasnio sam što je štednja i što je investiranje. A što je špekulacija? Pa to je ono kad u što kraćem vremenu hoćeš ostvariti što veću dobit. Znači, postoji mogućnost veće dobiti, ali rizik je jako velik. Postoji na internetu puno objašnjenja razlika između investiranja i špekulacije. Ja ću reći koja se meni objašnjenje sviđa. Naprimjer, imaš proizvode neke kompanije koji ti se sviđaju i ti ćeš zato investirati, odnosno kupiti dionice te kompanije i dugo ih držati, jer vjeruješ da će ta kompanija i dalje proizvoditi dobre proizvode i da će zato vrijednost te kompanije rasti i time vrijednost tvojih dionica, dugoročno. Šta bi bila špekulacija? Kad kupiš nešto, samo zato što vjeruješ da će u budućnosti neko još više htjeti platiti za to. Postoje brojni načini špekulacije i objasnit ću ih u ovoj seriji videa. Ali imam sad pitanje. Prema ovim definicijama, šta bi bilo ulaganje u Bitcoin i u investicijsko zlato? Pa ni Bitcoin ni investicijsko zlato ne proizvode ništa. Oni ne proizvode nešto. Što znači da ljudi ih kupuju, vjeruju da će zaraditi samo zato što misle da će u budućnosti netko htjeti još više platiti za tvoj Bitcoin ili za tvoje investicijsko zlato. Kriptovalute imaju ogromnu volatilnost. To znači da se njihove vrijednosti mijenjaju jako brzo i puno i u jednom danu one mogu izgubiti 10 i 20% svoje vrijednosti. I da, većina stručnjaka kriptovalute svrstava u špekulacije. Iako ove novije generacije kriptovaluta nude i neke usluge, pa prema tome imaju elemente i špekulacije i investiranja. I zato većina će ljudi reći, u kriptovalute uloži samo onaj dio novca za koji te stvarno nije briga ako ga izgubiš.